Tomisla, evo, sutra novi izazov, idemo u Goricu. Kakva su očekivanja pred utakmicu? Pa prije svega hoćemo se, ajmo reći to tako, dužiti navijačima za prošlu utakmicu koju smo odigrali, ne baš onak kako smo mi to htjeli i kako smo planirali. Dobro smo bili završili taj jesenski dio prvenstva i dobro smo ušli u proljetni dio i onda u utakmici protiv Hajduka htjeli smo pokazati izaći van i igrati nogometno, međutim to je bilo apsolutno sve od onog što smo mi planirali i što smo htjeli. I zato je nama ova utakmica u Gorici neko iskupljenje i radi nas, navijača, da pokažemo da je to bio samo jedan loš dan, ne uzimajući uopće u opciju kvalitetu, da Hajduk je stvarno kvalitetna ekipa, dobra ekipa, ali mi se želimo pokazati da je to bio za nas jedan, ajmo reći, loši trenutak u ovom dijelu sezone. Riječ dvije o Gorici, petoplasirana momčad prvenstva, sigurno opasan protivnik. Pa sigurno opasan protivnik, u zadnje vrijeme njima se isto događalo neke promjene u kadru, otišao im je Lovrić, ali isto s druge strane smatram da tamo ima dosta kvalitetnih i dobrih igrača koji su možda bili u njegovoj sjeni, ali siguran sam da su to dobri igrači koji će sigurno sad iskočiti iz tog drugog plana i pokazati svoju kvalitetu, definitivno kvalitetu imaju. Imaju neke kontinuirane dobre rezultate, tako da smatram da će biti isto izuzetno jedna zanimljiva i teška utakmica za nas, ali s druge strane mi smo dobra kvalitetna ekipa, kažem, dobro smo igrali, dobro smo ove utakmice stvarno, zadnjih nekoliko utakmica stvarno dobro igrali. I definitivno želimo nastati u tom ritmu, u tom smjeru i idemo definitivno tamo da pobjedimo, da uzmemo 3 boda i da možda da im se priključimo, približimo gore i da se probamo možda potući za neko bolje mjesto na tablici nego gdje se trenutno nalazimo. Ove sezone s njima smo igrali već 2 puta, sladili su nas i u Koprivnici i u Gorici, da li je to neki dodatan motiv? Pa ne, zato što smatram da oba dva puta kad smo izgubili tamo od Gorice, da mi nismo bili tad u toj nekakvom, kako bi rekao, nismo bili u formi. Znači, tamo smo imali na početku loš start, ulazak u prvenstvo, gdje smo mi nismo igrali kako smo htjeli, kak bi trebali igrati, jel? Nisu rezultati bili dobri. Smatram da to što je bilo je iza nas, smatram da od onog trenutka kad smo igrali s njima i sad da smo skroz druga ekipa, drugčija momčad i da definitivno se možemo s njima potucati bodove i ja vjerujem da ćemo mi utakmicu pobijediti. Spomenuo si sam dobar završetak jesen i dobar start u proljeće, izuzevši ovu utakmicu s Hajdukom stvarno igramo dobro, vjerojatno takva je atmosfera u slačionici. Atmosfera u slačionici je odlična, stvarno. Spoj starih, mladih, uglavnom mladih, ima stvarno nekoliko momaka koji drže atmosferu, stvarno su super, stvarno puno smijeha, puno veselja, kažem, malo ova zadnja utakmica, malo nam je, a pogodila nas je, definitivno nas je pogodila, to na način na koji smo odigrali, ali s druge strane, evo, jučer, prekjučer treninge smo imali, u slačionici praktički kada ništa nije bilo, koncentrirali smo na sljedeću utakmicu, ali uz smijeh, veselje, definitivno idemo na probati nešto napraviti tamo i nadam se pobijediti u Gorici. Hvala Tomi i sretno.